Predsjednik vlade je jučer došao do epohalnog otkrića, istaknuo je kako oporba želi srušiti vlast, zamislite, inače to nigdje na svijetu oporba ne radi, valjda bi mu mi iz trenutne oporbe trebali služiti tome da mu plješćemo, tetošimo ga, a možda smo trebali držati vreću dok su njihove lopuže krale umjesto što ispitujemo kriminal na antikorupcijskom vijeću. Govoreći o ispitivanjima oko INA-e, magistar Plenković je istaknuo kako se radi o orkestranoj operaciji i akciji točno jasno vidljivih prepoznatljivih aktera, samo što još moramo vidjeti koliko je samo ona unutarnja, koliko vanjska, te dodao i da je to, citiram, jedino pitanje o kojem još trebamo malo detaljnije povesti računa i to ćemo isto tako ispitati, završen citat. On dakle najavljuje ispitivanje oporbe, točnije je li ona instrument izvana orkestrane operacije. Hoće li tu istragu prorusica provesti neki HDZ-ov James Bond, primjerice kolega Habijan, koji je jučer precizirao kako sumnjiči oporbu da je na ruskom daljinskom upravljaču, ili će za istragu i progon oporbe koristi državni represivni aparat. U očajnom batrganju korumpirane oligarhije, čija se piramida raspada, na sve strane se bacaju spinovi, dimne bombe, odvlakači pozornosti. Obećavaju se fiktivne mrkve na dugom štapu, kao odjednom sada Maksimirski stadion kojeg su se sjetili, a s druge strane prijeti se batinama. Činjenica je kako izvjesnog ruskog utjecaja na oporbu ima. Ne znam za ostatak oporbe, ali priznajem da sam dijelom pod ruskim utjecajem. Pri tome mogu navesti utjecaj Gogolja, Dostojevskog, Čehova i Danila Harmsa. No na Plenkovića su očito više utjecali Brežnjev i Berija. A što drugo je očekivati od nekoga kome je znanstvena literatura koju citira počela i završila s Kardeljem, a glavni nositelji vlasti mu potječu iz miljea komunističkih cenzora i propagandista, Kosovaca i Jutela. Konačno je to izvirilo iz njih, u punom sjaju. Jednopartijski sistem je valjda jedini prihvatljiv, a svaka oporba je strana agentura. No u potrazi za stranim igračima možda bi trebali krenuti od vladajuće koalicije. Najdraži koalicijski partner Pupovac 2019. u Beogradu je u delegaciji Srbije dočekivao Putina. O ministru vanjskih koji malo prije napada na Ukrajinu otkriva ističe Lavrovljevu toplu pjesničku dušu, da i ne govorimo. Kao ni o pozivu Putinu da posjeti Hrvatsku dok je agresija već visjela u zraku, a kako zaboraviti srdačna druženja bivše predsjednice s Putinom na svjetskom prvenstvu u Rusiji 4 godine nakon aneksije Krima. A da se ispita što su ruski trgovci vojnom opremom radili prošlog mjeseca u zrakoplovno-tehničkom centru u Velikoj Gorici, tvrtki u državnom vlasništvu. Prema jednostavnoj Plenkovićevoj implikaciji, ako A, onda B, to jest ako netko šteti HDZ-ovoj vladi, onda je on ruski igrač, proizlazi kako su veliki ruski igrači svi oni silni ministri koji su zadnjih 6 godina zbog korupcije i kriminala morali odstupiti. Ruski igrači onda i Kuščević, i Žalac, i Tolušić, i Horvat, i nestali Aladrović, i Ćorić, i Milošević. Perfidni ruski agenti su se ubacili u HDZ pa mu iznutra rušili kredibilitet u aferama. Evo samo dio litanije kako su Rusi podvalili poštenim HDZ-ovcima. Afera INA, afera HEP, Sunčani Hvar, Hotmail, Spice, HPB, Medical, Slavonska banka, Salonit, Verona, Fimi Media, Kamen Ingrad, Đakovština, Hipo, afera HŽ, Brodosplit, HAC, Planinska, INA MOL, afera Imostroj i Bechtel, afera bojanje tunela, vjetroelektrane, Janaf, afera plinski biznis, tako dalje, tako dalje. Sve su to odradili Rusi prerušeni u HDZ-ovce. Ruski igrači valjda ruše i vladu i tako što preko starih Jutel struktura pogrešno savjetuju vladajuću stranku da opstruira saslušanje antikorupcijskog vijeća, čime samo stvaraju dodatni animozitet u javnosti prema HDZ-u i privlače dodatni fokus medija na ispitivanja tog vijeća. Perfidni ruski igrači ruše vladu i gurajući zastupnika Zekanovića u sve medije, jer znaju da on svakim pojavljivanjem u kojem napada oporbu, oporbi diže rejting, a srozava HDZ. Samo smrtni neprijatelj, dakle ruski igrač, bi HDZ-u dao i promovirao takvog medijskog odvjetnika. Plenković besramno koristi tragediju ukrajinskog naroda za bacanje medijskih dimnih bombi kako bi zaklonio kriminal vladajućih. O tome primaju i politički akteri novac iz centara moći, bilo s istoka ili zapada, za protudržavno djelovanje, time se trebaju baviti službe, a ne vladajuća stranka. No možda on sam djeluje na daljinski upravljač, pa onda misli i prosuđuje da svi rade tako. Hvala. Imamo jednu povredu Poslovnika. Kolega Zekanović, izvolite. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, članak 238. naravno. Ovdje imamo jednu nelogičnost. U jednom trenutku im dobro dođem, s druge strane me napadaju koliko god mogu više. Nek se dogovore sami sa sobom jesam li im problem ili sam im dobro došao.
i to jednoj građanskoj opciji koja znači zastupa građansku opciju u BiH, koja je podupirala Komšića, koja je postavila Komšića kao predstavnika Hrvata u BiH i koja je zajedno s Milanovićem pokušala zabraniti Švedskoj i Finskoj ulazak u NATO pakt. Kolega Zekanović, dobivate opomenu, ovo nije bila povreda Poslovnika, nego ste replicirali. Idemo na drugo iznošenje stajališta, to je Klub zastupnika HSLS-a.